Moja tema nosi naslov Nepotopivi brod. 15. travnja 1912. godine potonuo je čuveni Titanik. Kada je brod bio spreman za putovanje, novinari su intervjuirali kapetana Edwarda Smitha i pošto je brod bio sagrađen sa svojih 16 posebnih odvojenih komora, kapetan Smith je ponosno izjavio: "Ni Bog ga ne može potopiti." Inženjeri koji su sagradili ovaj brod bili su tako uvjereni u njegovu sigurnost da su predvidjeli čamce za spašavanje samo za polovinu putnika. 4 dana nakon što je krenuo na put iz engleske luke Southampton prema New Yorku, udario je u ledeni brijeg koji je razderao njegove nepotopive komore i za 2 sata Titanik je potonuo u vode Atlantika. Titanik je bio sagrađen u Irskoj, u Belfastu. 16 inženjera koji su gradili Titanik bili su na brodu na tom prvom putovanju. I kada je tragična vijest stigla u Belfast da je nepotopivi brod potonuo i da je stradalo svih 16 inženjera zajedno sa kapetanom, grad je bio paraliziran, u šoku. Jaki ljudi sretali su se na ulici, grlili i plakali i ostajali bez riječi. Prve nedelje poslije nesreće, pastor se spremao imati slovo, propovjed u najvećoj crkvi u Belfastu, koju su inače posjećivali ovih 16 inženjera. Ispred pastora u crkvi nalazile su se te nedjelje mnoge udovice koje su ostale bez muževa u ovoj tragediji, mnoga djeca koja su postala siročad, plač i jecaj čuo se na sve strane. Pastor je izabrao naslov svoje propovjedi: Nepotopivi brod. Nepotopivi brod. Kada su neki pročitali ovaj naslov, ljutili su se na pastora što na taj ironičan način želi ih podsjetiti na njihovu tragediju. Ali pastor se nije želio zadržati na Titaniku. Pastor je otvorio Bibliju u Mateju 8. poglavlju i čitao je od 23. stiha. Čitao je riječi Biblije: "Kad uđe u lađu, pođoše za njim i njegovi učenici. I gle, žestok vihor nasta na moru, tako da lađu prekrivahu valovi. A on, Isus, je spavao. Oni pristupiše i probudiše ga govoreći: Gospodine, spasi, pogibosmo." Kaže im: "Što ste plašljivi, malovjerni?" Tada ustade zaprijeti vjetrovima i moru, te nasta velika tišina, a ljudi su u čudu pitali: "Tko je taj da mu se i vjetrovi i more pokoravaju?" Pastor očito nije želio govoriti o Titaniku i kopati po otvorenim ranama. Pastor je čitao i govorio o malom ribarskom brodiću koji se našao u velikoj oluji na Galilejskom moru. Piše da je taj mali brodić bio prekriven valovima, da su se učenici grdno uplašili, da su gledali smrti u oči, ali ovaj mali brodić koji je imao sve uvjete da tog trenutka potone i ode na dno, nije potonuo. Zašto nije potonuo? Zato što se Isus nalazio u tom brodu. Zato što su pronašli Isusa i Isus je zapovjedio valovima i moru i postade tišina velika. Ovaj mali brodić u olujnoj noći na Galilejskom moru nije potonuo zato što se Isus nalazio u njemu. Draga braće i sestre, mi se isto tako nalazimo u oluji. Cijeli svijet je u oluji korona virusa. Nisu mogli ni zamisliti da se nešto takvoga može dogoditi. U Otkrivenju 18:8 stoji: "Zato će u jedan dan doći zla njezina i smrti, plać i glad, jer je jak Gospodin Bog." Možda smo nekada mislili da postoje stvari u ovom svijetu koje su neuništive. Blizanci, 2 tornja u New Yorku, World Trade Center, trgovački centar u New Yorku,
oni su desetljećima stajali kao veliki ponos Amerike, međutim pali su u jednom danu i potresli svijet. Bilo je to 11. rujna 2001. godine. Velike i moćne financijske institucije današnjice su također pokazale se klimavima. Financijska kriza koja je tresla svijet godinama počela je bankrotom velikog financijskog diva Lehman Brothersa. Bilo je to 15. rujna 2008. godine. I to je pokazalo isto tako kako preko noći mogu nestati financijski divovi. I ova financijska institucija je doslovno nestala u jednom danu. Interesantno kako se u jednom danu mogu dogoditi stvari koje promijene situaciju u cijelom svijetu. 2001. godine pad blizanaca u New Yorku promijenio je svijet. 2008. godine bankrot velikog financijskog diva izazvao je krizu u cijelom svijetu. Nismo mogli ni zamisliti da će jedan sićušan virus promijeniti naš svijet danas. Gdje je sada ta silna znanost 21. stoljeća na koju smo toliko ponosni? Vratili smo se 3000 godina i više unatrag i primjenjujemo princip koji je još tada Bog dao Mojsiju, a to je karantena, odvajanje bolesnih od zdravih. U svega nekoliko dana naši su se životi u potpunosti promijenili. Iz relativno mirnog mora našli smo se usred valova i oluje. Postavljamo pitanje, tko je donio ovo zlo na ovaj svijet? Bavimo se ponekad i teorijama zavjere. Da li je virus pobjegao iz laboratorija slučajno ili je namjerno pušten? Da li je virus krenuo od šišmiša i doživljavamo ovu nesreću zbog nepoštovanja Božjih načela u vezi ishrane? Da li netko možda želi smanjiti broj stanovnika na ovoj našoj zemlji? Ili netko na ovaj način želi preuzeti apsolutnu kontrolu i oduzeti slobodu ljudima? Biblija je jasna kada je odgovor na ovo pitanje. Na pitanje tko je donio ovo zlo, ovaj virus na ovaj svijet, Biblija kaže: knez ovoga svijeta je taj koji donosi zlo. Preko ljudi koji dozvoljavaju da ih on vodi. Isus to jasno kaže u Ivanu 8:44. Čitamo: vama je otac đavao i hoće vam se vršiti prohtjeve oca svoga. On bješe čovjekoubica od početka i ne stajaše na istini, jer nema istine u njemu. Kad govori laž, od svojega govori, jer je laža i otac laži. I zato u Otkrivenju kaže, zato, kaže Isus, dolazim uništiti one koji zemlju uništiše. Ali, draga braće i sestre, dok ne dođe taj dan, a taj dan će uskoro doći, dan dolaska našeg spasitelja Isusa Krista i završetak svih zla koja pogađaju ovaj svijet, dok taj dan ne dođe, dok stvoritelj ne kaže dosta je, dovde ćeš i dalje nećeš, dotle mi gledamo na ovu nesreću koja nas je pogodila kao na jedan od znakova blizine njegova dolaska. Jer je Isus rekao, biti će pomori. Biti će pomori. To je jedan od znakova. Kako se mi ponašamo? Što mi osjećamo u ovoj oluji? Što smo radili prije krize? Da li smo se ponašali kao da kriza nikada doći neće? Da li smo se ponašali kao što je zapisano u Jakovu? Govorili smo, ići ćemo u ovaj ili onaj grad. Trgovat ćemo i dobivati, a ne znate da je vaš život kao dim koji se u jednom trenutku pojavi i nestane. Slobodno smo putovali, granice kao da nisu postojale. Naši poslovi bili su relativno sigurni. Škole, fakulteti radili su normalno. Veliki trgovački centri bili su često mjesto našeg hodočašća. Od turističke sezone ovdje u Hrvatskoj mnogo smo očekivali. Svatko od nas imao je određene planove u vezi posla, u vezi obitelji, u vezi putovanja, u vezi gradnje, u vezi sadnje i odjednom kao da smo se našli u nekom drugom svijetu.
Novi virus, nova bolest pogodila je mnoge. Strah je ušao u srca mnogih ljudi. Psihološke smetnje počeli smo doživljavati zbog izolacije. U naš nepotopivi brod odjednom je počela ulaziti voda na sve strane. Gdje je tu Isus? U našem životu kao crkve, u našem životu kao obitelji, u našem osobnom životu. Gdje je tu Isus? Gdje je tu Bog? Bogu je mnogo draže da nas uči i poučava određenim poukama dok nam je dobro, dok smo u obilju, nego da nas uči u vrijeme nevolje, rata i krize. Očito je da neke pouke koje nam dobri Bog želi dati možemo shvatiti i razumjeti samo kada dođemo do zida. Koronavirus. Koronavirus. Postoji cijela paleta koju smo nazvali koronavirusima. Zašto smo im dali takvo ime? Stavili smo ih pod zajednički nazivnik korona. Korona dolazi od latinske riječi korona, što znači kruna, ili vijenac koji se stavlja na glavu pobjednika. Ovaj virus tako je sićušan da se ne može vidjeti pod običnim mikroskopom. Njega znanstvenici gledaju pod posebno jakim elektronskim mikroskopom i što vide? Vide da ti virusi imaju izrasline u obliku krune i zato su ih nazvali koronavirusi. S jedne strane korona, s jedne strane kruna, nešto lijepo, nešto slavno, nešto sjajno. S druge strane virus, nešto ružno, nešto strašno, nešto bolesno. Spojeni u ovom nazivu i kruna i virus, i lijepo i bolest, i dobro i zlo. Razmišljamo na trenutak kako se ponašamo u životu kada imamo razdoblje krune, kada nam sve ide od ruke, kada je sve lijepo, ili kako se ponašamo u trenucima virusa, kada nam sve krene naopako, kada je sve mračno i puno olujnih valova. Sjećate li se trenutka kada je David dobio krunu na svoju glavu i postao kraljem u Izraelu? Prorok Samuel dolazi kod njegovog oca Išaja i otac izvodi svojih 7 sinova da bi prorok rekao koji je od njih predviđen da bude kralj u Izraelu. Dolazi jedan sin, dolazi drugi, treći, četvrti i tako do 7, a prorok kaže nije ni jedan od njih. I pita prorok oca, imaš li još sinova? A otac kaže, imam još jednog najmlađeg, tamo je kod ovaca. A prorok Samuel kaže, nećemo ni jesti ni piti, dok on ne dođe. I kada je David došao, na Samuela je sišao duh Božji i on izlijeva ulje pomazanja na njegovu glavu i David postaje kralj u Izraelu. David je dobio krunu, David je sada kralj, na njemu je ulje pomazanja, na njemu je kraljevska kruna i kako se David sada ponaša? Što kaže? Skupite se, prijatelji moji, upregnite kola i konje, neka mi se onaj Saul tada miče s puta jer ja sam kralj. Što David čini u trenutku kada je postao kralj? Što David čini u trenutku kada je kruna na njegovoj glavi? Vraća se ovcama. Vraća se i nastavlja biti skromni pastir stadima svoga oca na betlehemskim brežuljcima, svirajući svoju harfu i dalje i slaveći Boga. Istinski ponizan. Možda je David bio tada najdraži i najveći u Božjim očima. Kako se mi ponašamo kada se stavlja simbolično kruna na našu glavu? Kada nam ide dobro u životu, kada nam djeca napreduju, kada poslovi idu dobro, kada novaca imamo dosta, kada smo zdravi, kada gradimo i sadimo i mislimo da drugčiji ne može biti u ovom životu nego samo dobro. Sunce treba uvijek sjati. Da li smo u tim trenucima dovoljno ponizni? Da li smo u tim trenucima dovoljno zahvalni Bogu i svjesni da sve što imamo došlo iz njegovih ruku? Da li je u tim trenucima Isus prisutan
u brodu našeg života dok mirno plovimo. Ili kada u životu simbolično i praktično ostanemo bez krune. Kada razni virusi navale, kada bolest naiđe, kada imamo teškoće sa djecom, kada gubimo posao, kada nam krediti prijete, kada se olujno more uzburka, da li u tim trenucima znamo pozvati Isusa u brod našeg života? Draga braćo i sestre, bez obzira da li je vrijeme krune ili je vrijeme virusa u našem životu, da li je vrijeme dobra ili je vrijeme zla, uvijek je vrijeme da Isus bude u brodu našeg života. A to znači pokajati se za trenutke kada on to možda nije bio. To znači živjeti po njegovim načelima, pravilno poredati prioritete i stavljati u svakom trenutku Boga na prvom mjestu. Zapisano je u patrijarcima i prorocima za vrijeme potopa Noeva lađa bila isto tako u Oluji. U Oluji koja je bjesnila cijelim svijetom jer je cijela naša planeta bila prekrivena vodom. I kaže duh proroštva za vrijeme potopa, Noeva lađa bila je kao mala orahova ljuska na bijesnim valovima. I ova orahova ljuska na kojoj se nalazilo 8 duša i životinje koje su trebale preživjeti da bi se sačuvao život na ovom našem svijetu, ta orahova ljuska nije potonula. Zašto? Kaže duh proroštva da je anđeli nisu čuvali, Noeva lađa bi potonula. Da anđeli nisu bili tu, da je anđeli nisu čuvali, Noeva lađa bi potonula. U čežnji vjekova u vezi stišavanja bure na moru napisano je: njihov uzvik učenika, uzvik očaja probudio Isusa. Pri svjetlosti munje primijetili su na Isusovom licu nebeski mir. Njegov pogled izražavao je beskrajno nježnu ljubav. Njihova su se lica okrenula prema njemu moleći ga, Gospodine, spasi nas, pogibosmo. Nikada nije takav uzvik ostao bez odgovora. Učenici su veslejući ulagali posljednji napor, piše, tada se Isus podigao na noge, on je stajao usred učenika dok je oluja bjesnila, dok su se valovi podizali, a munja obasjavali njegovo lice, on je pružio ruku, onu ruku koja je tako često činila djela milosti i naredio uzburkanom moru, ušuti, prestani. Zapisano je dalje u čežnji vjekova, vjetar je prestao, valovi su se stišali, oblaci su se razišli, zvijezde su opet počele sjati, brod je klizio po mirnom jezeru, tada se Isus okrenuo svojim učenicima i upitao ih, zašto ste tako strašljivi, zašto nemate vjere? Draga braćo i sestre, Isus i danas stoji pred nama u ovoj oluji u kojoj se mi nalazimo. Isus i danas postavlja to isto pitanje nama. Zašto ste puni straha? Zašto nemate vjere? Draga braćo i sestre, Titanik je otišao na dno oceana jer je bilo previše ponosa na njemu. Kapetan je bio upozoravan na ledenjake i molili su ga da smanji brzinu broda, ali on je suprotno molbama naređivao povećanje brzine jer je želio postići rekord u brzini prelaska preko Atlantika. Ovaj svijet ide prema uništenju jer ima previše ponosa u njemu. I svi znaci govore o tome, ovaj svijet ide prema uništenju jer dozvoljava da ga vodi knez ovoga svijeta koji treba biti uništen. Ali, draga braćo i sestre, ovaj mali brodić na Galilejskom moru kome je prijetila smrt i oluja bio je siguran zato jer je Isus bio u njemu. Ja želim biti u ovom malom brodiću s Isusom. Ja se ne želim bojati, ja želim imati vjeru. Moja je želja i molitva da Isus, naš spasitelj i stvoritelj,
da onaj koji dolazi uskoro bude uvijek u našem životu i u dobru i u zlu na prvom mjestu. U Rimljanima 8:28 stoji, jer onima koji ljube Boga sve ide na dobro. I dobro i zlo, sve. Pa i ovaj virus može donijeti nešto dobro ako smo ponizni i spremni čuti i primiti određene pouke koje nam dobri Bog u svoje milosti želi reći. Budimo djeca Božja koja vjeruju svom stvoritelju. Imajmo duhovna osjetila za poruke koje nam Bog šalje. I neka nas Bog blagoslovi na tom putu. Amen.